Dilemu igrača i vlasnika kladionice i kazina rješila je Poreska uprava. Oni su pripremili obrazac za obračun poreza na dobitak od igara na sreću, prema komu osnovicu za oporezivanje ne ulazi ulog. Porez se plaća na razliku između ostvarenog dobitka i uloženih sredstava. Primjera radi, ukoliko uložimo 1 euro, a ostvarimo dobitak od 100 eura, porez ćemo platiti na razliku između 100 eura i 1 eura, odnosno na iznos od 99 eura. Tako će se i primjera radi, ako uložite 100 eura, dobijete 115, plaćati porez samo na dobitak od 15 eura i platit će ga igrači. Priređivači igara na sreću, odnosno organizatori, su dužni da u ime igrača koji ostvare dobitke odbiju od njihovih dobitaka, prijave i plate poreskoj upravi u ime igrača dati iznos poreza. I to u sintetičkom, odnosno u zbirnom iznosu za sve igrače. Vlasnici kladionice su početkom januara organizovali potpisivanje peticije tvrdeći da je ovakvo rješenje neprimjenjivo, kao i da će ugroziti čitavu industriju igara na sreću. Oni su već bili obavezni da do 15. februara Poreskoj upravi dostave obračun poreza za januar, tako da su i dobici na igrama na sreću već morali biti umanjeni po 15%, to se međutim nije desilo. Zbirno, prihodi države od igara na sreću su do sada iznosili približno 5 miliona eura. Ni ovaj novi porez neće to značajno promijeniti. Kako nam je saopšteno u Ministarstvu financija, očekuje se 1 milion eura godišnje od ovog poreza.